Slušate emisiju Kroz sveto pismo. Povratak u Galileju. Ivan 20:19 do 21:25. Što činite kad se bojite? Učenici su se sakrili iza zaključanih vrata. No, to nije Isusa spriječilo da prođe kroz njih u svom proslavljenom tijelu. Isus je učenicima pokazao svoje ruke i bok, kako bi ih uvjerio da je to on, i to ih je usrećilo. Tijelo proslavljenog Isusa i tijelo koje je prikovano na križ bila su neobično slična. Ožiljci su bili tu kao podsjetnik onoga što je za nas podnio, da bismo bili bez mrlje i nedostatka pred njim. No, toga dana u gornjoj sobi nisu bili učenici. Toma se izgubio. Kada su mu učenici rekli da je Isus došao k njima, Toma im nije vjerovao. Stoga se 8 dana kasnije Gospodin opet pojavio u zaključanoj sobi i izravno se obratio Tomi koji je sumnjao. Prinesi ruku i stavi je u moj bok i ne budi nevjeran, nego vjeran. Vidi 20 stih 27. Toma je jednostavno rekao: Gospodin moj i Bog moj. 20 stih 28. Bila je to jedna od velikih ispovjedi vjere u Bibliji. Toma je morao vidjeti Isusa kako bi vjerovao. Isus je tada rekao: budući da si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji ne vidješe, a vjeruju. 20. glava, stih 29. To je poseban blagoslov za nas koji danas vjerujemo u dokaz smrti i uskrsnuća Isusa Krista. Jesi li ti onaj koji vjeruje? Ivan, svjedok Isusova života, rekao je da je Gospodin činio mnoga druga znamenja koja nisu zabilježena, ali ova koja su zapisana postoje da bismo vjerovali da je Isus Krist Sin Božji. Ali još nismo završili. Ivan 21 je lijep epilog s još 3 priče koje se odvijaju oko Galilejskog mora, Isusovog zavičaja. Anđeo koji je bio kod praznog groba rekao je učenicima da pričekaju Isusa u Galileji. Tako su i učinili. Bilo je to proljeće. Topli povjetarac s juga stvarao je valove u blizini obale, a okolna su brda bila zelena, ispunjena raskošnim divljim cvjetovima. Dok su čekali Isusa, učenici su cijelu noć ribarili, ali nisu ništa ulovili. Taj neuspjeh bio je dio Božjeg plana. Ujutro je Isus stajao na obali i viknuo im: dječice, imate li što za prismok? Bacite mrežu na desnu stranu lađe i naći ćete. Vidi glavu 21, stihove 5 i 6. Nakon toga su ulovili toliko riba da ih nisu mogli izvući iz mreže. Ivan je tada shvatio da je to Gospodin, a Petar se bacio u vodu kako bi došao do Isusa. Isus im je rekao: hajde, doručkujte. 21. glava, 12. stih. Obrok je bio spreman na obali, na mjestu na kojem su proveli puno vremena zajedno. Kakvo je to bilo predivno okupljanje. Sada je on Gospod njihovih srca i oni će mu služiti. Nakon doručka, Gospodin Isus skreće pažnju na Šimuna Petra. Isus poziva baš takve, neuspješne i nesigurne učenike da služe. 3 puta ga Gospodin ispituje jer ga je 3 puta on zanijekao. 3 pitanja, 3 potvrde, 3 poticaja. Isus ga je podučavao o tajni službe. Voljeti njega više nego išta drugo. Ako on nije Gospodin svega, on uopće nije Gospodin. Za kraj našeg slavnog proučavanja Ivanovog evanđelja možemo samo poželjeti znati mnoge druge stvari koje je Isus učinio, a koje popunjavaju sadržajem mnogih knjiga na svijetu. To nije pretjerivanje. Onaj o kome govorimo nije samo umro na križu i uskrsnuo od mrtvih, već je on Bog stvoritelj. U cijeli svijet ne bi mogle stati knjige u kojima je napisano sve
što je učinio. O, kad bismo se mogli potruditi da više spoznamo njega i snagu njegovog uskrsnuća. Slušali ste emisiju iz ciklusa Kroz sveto pismo. Budite s nama i u sljedećoj emisiji.